Hvaljen Isus i Marija. Čuli ste vijest da je preminuo kardinal Angelo Sodano. Što nam kažu o mrtvima sve najbolje, ali kada neko pretjera u tome, onda i o mrtvima treba istinu reći. A potaklo me da ipak istinu reknem, po Isove riječi neće li ga bar istina spasiti. Dakle, ne govorim ovo iz mržnje prema njemu, nego čisto ne bi li ga ova moja istina nekako spasila. Potaklo me da se ipak javim kad sam pročitao kako je to kardinal pun ljubavi. Pa da vam kažem iz prve ruke što je uradio kada su se uspostavljale one nove župe u Mostaru. Tadašnji provincijal Dragotolj i njegova pratnja zatvoreni su u ćeliju i doneseni je papir i rečeno: ovdje ćete umrijeti sve dok ne potpišete. Odavle možete izići samo kada potpišete. Eto, to je najzornija slika njegove ljubavi kako ga žele predstaviti. A ne samo to, nego papi Benediktu on se prvi usprotivio i zaprijetio mu, ako se sjećate, kako će iznijeti kosti iz ormara, iz podruma, kako li je već izraz upotrijebio. Onda oni kardinali kad se uskraćivali da se rukuju s papom Benediktom, on je njihov predvodnik. Papa Franjo kad je imenovan za papu, pa znate da nije otišao u papinsku palaču, nego u dom Svete Marte ili Marije, koji je li već nebitno. Isto on im je šef. Pa tako da vi znate, što se tiče Sodana, zlo svakoga zla u crkvi vezano je uz njega. Nisam ja taj koji sudi, nego Spasitelj Isus. Dobro znam kako je sveti Stjepan molio za svoje progonitelje i govorio dok su ga kamenovali: Gospodine, oprosti im. Tako i ja samo želim da mu Gospodin oprosti i samo zato ovu istinu govorim. Ako ima talijanskog mafijaša i bosa nekoga, on je vrh vrhova svih mafijaških udruženja. Ako ima čovjeka mržnje, on je taj. Ako ima itko koji je štitio zlo od pedofilije pa istospolnosti i tako dalje u svećeničkim redovima, on je taj. Ako ima bilo koje zlo koje se veže uz crkvu, on je njegov tvorac, njegov podupiratelj. Pa kako rekoh, nisam se mislio uopće javljati, ali kad ga žele predstaviti kao kardinala ljubavi, onda ipak pretjeruju i laž mu na smrtnom času, dakle u trenutku kad treba ipak istina pobijediti, umjesto da ta istina bar zasja, eto, kad odlazi s ovog svijeta, ali očito su odlučili da slažu i u smrt odlaze. Valjda nadaju se, ne znam ni ja čemu se oni nadaju. Da se nadaju u vječni život, ne bi to radili. Jesu li doista izgubljene duše zauvijek, ne znam. Kako rekoh, dobro znam što je moj Spasitelj rekao: ne sudite, jedini sudac je Otac nebeski. Ali da bi neko dobro učinili ovome o kojem se nema ni jedna riječ dobra zakazati, evo govorimo istinu. Neće li ova istina biti toliko snažna i toliko jaka da prevagne sve one laži koje mu se evo sada još lijepe uz njegov odlazak s ovoga svijeta? Neće li mu ta istina s moje strane pomoći da ipak nekako dočepa se spasenja?
jer spasitelj je došao da spasi svaku dušu, svakog grešnika, pa i njega. Ali kada, kako rekoh, ode to hvalisanje mimo svih granica, postaje neukusno, onda zaboravlja se i ona o mrtvima sve najbolje. Ma ne samo da nema sve najbolje, nego ni boljega, ni trunka dobra, nego u stvari sve je ispod crte dobra. Dakle, u suprotnom pravcu. Sve zlo što ima, kako rekoh, može se vezati uz ovu osobu. I sve zlo što je iz crkve proisteklo, to je vezano uz njega. I jasno i njegov klan. Da mu zaželim pokoj duši. A ono što je sveti Pavao onome magu, kad je upozoravao, vele mi je zla nanio, neka mu Gospodin uzvrati po djelima njegovim. Pa ja neću čak ni tako reći da mu Gospodin uzvrati po njegovim djelima, nego kako Otac Nebeski zna da treba, ja samo svom se Ocu Nebeskom jednostavno podastirem u volju njegovu i s njim potpisujem ono što on odluči. Moje je da se ne suprotstavljam volji Oca svoga. Ako Otac moj misli da je za nebo i da ima nade da bude spašen, nek bude spašen. Ako moj Otac Nebeski presudi drugačije, onda i bit će drugačije. Jer ne vrijedi više što će ljudi misliti i što će ljudi govoriti, a to nikad nije vrijedilo. Pa ni ovi hvalospjevi na njegovu odlasku, mislim kardinala Sodana s ovog svijeta, ništa mu više koristiti ne mogu. Ali mogu od nemoći, jer što više laži u ovom trenutku oko njegova odera, to je, znate ko je laž, više demona oko njega. Pa evo neka ova istina rastjera sve te demone, sve te laži i neka mu svjetlost donese. A ovo neka mu svjetlost donese, to je kao da sam mu i poželio pokoj duši. Sve vas neka blagoslovi i čuva svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Slava svesilnom Bogu vjekove i ne vjerujte svakoj riječi što iz ljudskih usta, pogotovo što je mediji serviraju. Slava svesilnom Bogu vjekove još jednom. Slava mu!